Ja bih samo istaknuo još par detalja kako bi zaokružili ovu priču. Dakle, osim ove goleme plinske afere, što je vjerojatno samo vrh ledene sante. Jer pazite, kolega Troskot nije dobio nikakve tajne dokumente. Čovjek jednostavno marljivo radio, pregledao ono sve što je javno dostupno, zbrojio dva i dva i postavio javno neka pitanja i pokrenuo lavinu. Ja vas pitam, zamislite koji je kriminal u HEP-u, a i u drugim javnim poduzećima pod kontrolom ove vladajuće oligarhije, kada se ovako krupna stvar otkrije samo na temelju javno dostupnih dokumenata i stvari. Što je tek ispod površine? Imamo štrajk pravosudnih djelatnica, namjerno kažem djelatnica jer 87% njih su žene, koji su sramotno potplaćeni, najduži štrajk u povijesti koji ulazi u drugi mjesec. U takvoj situaciji gdje imamo blokadu pravosudnog sustava, gdje imamo ovu golemu mega aferu koja se tek zakotrljava, gdje imamo neustavan prijedlog izbornog zakona koji nam je predstavljen prekjučer, mi smo podnijeli već podnesak Ustavnom sudu prošli petak, jer Ustavni sud može izvijestiti o Saboru o neustavnostima gdje je teže poremećena ustavna struktura. A u ovom slučaju je o tome riječ. Naime, vladajući ovom prijedlogu izbornog zakona nisu poslušali nijedan naputak Ustavnog suda. Izborne jedinice su određene na temelju ne popisa stanovništva, što je realan podatak, nego na temelju registra birača. A po registru birača, slušajte me sada dobro, imamo 497.000 više birača nego punoljetnih državljana. 497.000 birača više nego punoljetnih državljana. Imamo situaciju da između treće i pete jedinice po registru birača imaju otprilike isti broj, ali po recentnom popisu stanovništva razlika u stanovništvu je više od 10%. Dakle, ne samo da nisu doveli ustavne okvire izborne jedinice na plus minus 5%, nego na primjeru treće i pete imamo razliku veću od 10%. To je neustavno i uvjereni smo da će Ustavni sud oboriti ovakav prijedlog zakona o izbornim jedinicama. Dakle, ulazimo u jednu vrlo turbulentnu fazu sa svih strana i ja smatram da mi kao izabrani narodni zastupnici i kao Sabor moramo nastaviti zasjedati. A ne dva mjeseca sada otići na plaže i na odmor dok nam u državi gori sa svih strana. Evo, to je bit ovog zahtjeva. Isto pitanje, zbog čega niste bili sa svim kolegama drugima na stepenicama, da što se izišli sa... Mislim da je iluzorno razgovarati o naslikavanju i stepenicama. Mi smo imali žuran jedan sastanak u našem klubu, dakle, koordinirano s oporbom smo nakon stanki napustili Sabor. I to je dobro. To je bilo kasnije, već su dane izjave, potpuno je to iluzorno. Dakle, ako je netko pokazao da je spreman složiti se sa svima u oporbi, onda kada je državni interes, interes građana brutalno ugrožen kao što je sada, to smo mi. A za ne bi bilo ljepše slike da ste zajedno? Zašto? Neka cvjeta stotinu cvjetova. Nema ljepše slike, onda je ovdje. Slažemo se oko plinske afere, slažemo se oko nekih drugih stvari, složili smo se da je potrebno sazvati izvanrednu sjednicu za sjedanje Sabora. A sad... mi ćemo ovako, nećemo sigurno zaboraviti pravosudne djelatnice u štrajku. Bit ćemo prisutni u medijima, nastojat ćemo držati taj žar i u medijima i u javnosti. Kako oko odbojaka plinske afere, tako oko očito blokade već pravosudnog sustava koja se događa, a tako i neustavne situacije pred izbore čekajući odgovor Ustavnog suda na podnesta kojeg smo uputili. Ja mislim da su se stekli svi uvjeti da on iskoristi svoje ustavne ovlasti i uvaži ove argumente koje smo vam upravo iznijeli da sazove izvanrednu sjednicu Sabora. Hoćete li sudjelovati u radu ako se možda zaista složi da radi cijelo ljeto mimo sabornice? Naravno, rekao sam vam da ćemo raditi sve i na sve načine ako nam budu i zatvorena vrata Sabora, da budemo prisutni i u javnosti i u jasnom komuniciranju prema medijima ovim gorućim pitanjima koji potresaju hrvatsku državu. Tamo gdje se slažemo, zašto ne zajedno? Imate li zajednički stav o štrajku i način na koji vlada pristupa kontrolu? Nemamo nešto sad formalizirano kao dogovor, ali po svemu ovome što sam čuo od ostatka oporbe i lijevo i desno, mislim da se slažemo da su djelatnice sramotno pretplaćene, da je sa izrastim nepoštovanjem njima pristupljeno u pregovorima do ove situacije jučer gdje smo imali specijalnu policiju postavljenu između štrajkaša i vladajućih.
Je li to razlog za izvanrednu sjednicu Sabora? I to je i samo po sebi bio dovoljan razlog, a kad uzmemo ovu golemu aferu i potencijalno neustavnu situaciju oko izbora, onda imamo trostruko razloga za izvanrednu sjednicu. Ali evo, kolegica je jučer imala sastanak sa djelatnicama pravosuđa, pa vam može reći o tom, o toj točki mišljenja.